Poštovani gledatelji Dubrovnik TV Neta, izbori parlamentarni su iza nas. Rezultate ćemo danas u izbornom studiju Dubrovnik TV Neta prokomentirati sa našim gostom, gospodinom Perom Maldinijem, doktorom, politologom sa Dubrovačkog sveučilišta. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Evo, predizborne ankete kakve smo mogli pratiti kroz medije ovih prethodnih dana zapravo nisu pogodile ono što se jučer dogodilo na parlamentarnim izborima. 7 mandata je razlike između HDZ-a i SDP-ove koalicije ipak iznenadilo mnoge. Kako je moglo do toga doći i kako su zapravo mogle toliko pogriješiti ove sve ankete koje su do sad pogađale možda u 2-3 mandata? Dakle, najprije što se tiče anketa. Ankete najvećim dijelom koje su provedene tijekom proteklih mjesec dana, tijekom predizborne kampanje, su ankete koje su uzimale stanje, znači i preferencije birača u jednom trenutku. S obzirom da je kampanja jedna dinamična, proces u kojem se gotovo iz dana u dan mijenjaju nekakva raspoloženja, onda je zapravo, a i veliki broj je neodlučni bio, preko 20%. Onda, znači, to je bila situacija koja je mogla predvidjeti da će se ipak dogoditi pomaci u odnosu na predviđanje anketa. Što se dogodilo? Generalno, ovaj rezultat nije neočekivan. Ono što je možda nije bilo očekivano, to je da će SDP dobiti, odnosno Narodna koalicija, razmjerno manji broj mandata koji su pošli očigledno u korist HDZ-u, mada ne izravno. Ono što je recimo također možda iznenadilo, kažem možda, to je broj koji je dobio Živi zid. Ali zašto? Zato što je veliki broj izbornih jedinica bio granični, pa je bilo u pitanje, znači, samo izlaznosti ili bilo je pitanje nekih drugih elemenata, da li će ti preći tu granicu ili ne. Dogodilo se, dakle, da je na nekoliko izbornih jedinica pređeno, pa je on dobio umjesto 4-5 predviđanih, on je dobio 8 mandata. Očekivani broj je i Mostovih mandata i bio jednak onome koje su ankete predviđale. Tako da, ankete uvijek treba uzeti sa jednom zadrškom, one na određeni način mogu biti prediktori raspoloženja i trenda, ali nikako ne mogu biti egzaktni podaci koji nam mogu reći koliko će biti postoci, koliko će biti glasove, a pogotovo ne mandati. Jedna jedina možda koja anketa koja je visoko i uvijek je redovito visoko korektna, to je zapravo izlazna anketa, ali to je na sami dan izbora. Je li po ovome onda možemo zaključiti da je zapravo u javnim nastupima Andrej Plenković bio sve bolji kako je kampanja odmicala i približavala se izbornom danu, a Milanović sve loši dojam ostavljao kod birača? I to ne možemo, to je svakako jedan od razloga, ali moramo reći ovako, da i SDP i koalicijski srodni partneri i prije pa i sada, isto tako kao i HDZ, uvijek imaju određeni postotak stalnih birača koji će glasovati za te stranke i njihove koalicijske partnere neovisno o tome jesu li oni dobri ili nisu dobri, slažu li se oni s njima u tom trenutku s njihovom kampanjom ili sadržajem te kampanje ili ne. To je jedan uvijek manje više isti broj glasova. Što se dogodilo u ovoj kampanji? Dakle, ovdje je bilo jasno da će se borba sa te njihove tradicionalne biračke osnove, da neće biti dostatna da oni stvore većinu da bi imali toliki koalicijski potencijal da mogu stvoriti stabilnu vlast. Pa su zapravo krenuli u prostor političkog centra. Ne samo političkog centra, već i dalje, znači u biračko tijelo onih svojih suparnika. Pa je tako, puno manje HDZ je na neki način išao čak sa svojim socijalnim segmentom svojega socijalnog programa i prema lijevim biračima, a koliko je to recimo Narodna koalicija, odnosno Milanović, želio ući u prostor centra pa i desnog centra. Prije svega samim nazivom Narodna koalicija, narodnjaštvo i socijaldemokracija nisu baš sasvim ideološki kompatibilni, isto tako sa ovim priključenjem HSS-a, želeći postići sinergijski učinak, iako je to stranka koja bi jedva prošla izborni prag, međutim pokazalo se da je to bilo promašeno. Zašto? Zato što nisu dobili, HDZ nije izgubio ništa manje odlaskom HSS-a, kao što SDP nije time niti dobio. Ostali su otprilike HSS-ovci na istome. Ono pak što je zapravo problematično, barem za SDP, je ova retorika izborna
koja je na nekim trenucima doista prešla granice dobrog ukusa, iako tako na početku nije izgledala. A dakle, ovo desničarenje, da tako rečem, Milanovićevo, kojim se on želio zapravo svidjeti jednome neprirodnome, dakle, dijelu biračkog tijela, prije svega desnima, zapravo ostavilo je desne i dalje sklone svojoj tradicionalno desnoj opciji. A lijeve zbunilo. Ne da ih je zbunilo, nego ja držim da je jedan dobar dio lijevih birača razočaran sa Milanovićevim ponašanjem, zapravo apstinirao s ovih izbora. Pa je u ovih 10% apstinenata, odnosno 10% manje kojih nisu izašli u odnosu na prethodne izbore, zasigurno jedan dobar dio onih koji su zapravo bi bili tradicionalno lijevi birači. Inače su, to je korpus birača koji je prilično volatilan, za razliku od desnih birača koji su prilično disciplinirani. Pa u tom slučaju razlog više da u okviru ovoga lijevo biračkog tijela jedan dio nezadovoljan Milanovićem je zapravo apstinirao, što da kako išao na štetu SDP u odnosu na Narodnoj koaliciji. Most je evo ostao zapravo na istim rezultatima sa kojim su izašli iz Sabora i ostao je zapravo po prvi put dosta jak taj treći put, a i ovakav uspjeh Živog zida zapravo je poruka da je biračima malo dosta, pa čak i desnih i lijevih. Teško je sad to procijeniti, ali postoje razmišljanje o tome da je možda jedan dio lijevih razočaranih sa Milanovićem svoj glas poklonio Živom zidu. Naravno, naknadna istraživanja, ako ih bude, to će pokazati ili demantirati, ali je činjenica da protestni glasovi, oni nisu od jučer. Protestni glasovi su na neki način kod nas prisutni već 10 godina. Zašto je problem da se ta takozvana treća opcija uspije značajnije je u tome da od Laburista, pa preko Oraha, pa preko Živog zida, pa do konačno do ovoga Mosta, ako malo bolje pogledamo, onda ćemo vidjeti da je njihov relativni uspjeh tada u trenutku kad su dobili određeni broj mandata u Saboru bila stvar tajminga koji je u politici iznimno bitan. Međutim, s obzirom da niti jedna od tih opcija nije uspjela jasno artikulirati, politički artikulirati interese onih koji su im poklonili svoje glasove, dogodilo se zapravo da su oni negdje nestali tijekom vremena. Da li će se to dogoditi sa Živim zidom ili Mostom? Vjerojatno. U kojoj dinamici, to je sad teško govoriti, u smislu vremenske dinamike. Mm-hmm. Naime, međutim, činjenica je također da ove opcije, dakle i Živi zid i Most, da su i dalje strukturno, one su konglomerat jednih heterogenih političkih aktera i vrlo vjerojatno po onom šavovima kako su se spajali, dođe li do lomova, da će doći, dakle, upravo po istim tim šavovima. Mostu se tako što već dogodilo u ovom proteklom mandatu. Dakle, činjenica je da su ljudi nezadovoljni i lijevom i desnom opcijom, međutim, u ovom trenutku se dogodila jedna promjena koja je, dakle, ja bih rekao višestoka. Upravo dolaskom Andreja Plenkovića, koji je dijametralno suprotan svojemu prethodniku i što je na neki način zapravo dovelo Zorana Milanovića u situaciju u kojoj je zapravo bio i koju očigledno nije uspio, jer se postavio na neki način paternalistički, postavio se želeći svog suparnika diskvalificirati temeljem njegove navodne nesposobnosti i njegove navodne preblagosti. Međutim, upravo zato što je to nekad prelazilo mjeru i upravo zato što je njegov inherentni temperament prelazio ponekad u agresiju, vjerojatno je među onima neodlučnima koji su možda potencijalno ga razmišljali da bi mu možda poklonili svoje povjerenje, odagnalo, znači, i primaknulo možda Plenkoviću, koji je jedno, ja bih rekao, i više nego umiveno lice. Dakle, on je ipak izvorni kršćanski demokrat. Dakle, netko koji je, čija nije samo retorike radi, već zapravo jedan koncept koji donosi i najprije u svoju stranku, a onda i u hrvatsku politiku. Posve je sigurno da Milanović napušta vodstvo SDP-a, očekuje se zapravo da će tako biti. Ko mislite da bi mogao biti adekvatan njegov zamjen ovome što se dogodilo i u HDZ-u? Koga očekivati? Ne bih pravio paralelu između Karamarka i Milanovića. Ipak, drugčija situacija bila u HDZ-u nego što je
U HDZ-u je, HDZ je zapravo samog početka na određeni način bio talac Karamarkove politike i to iz razloga što Karamarko se priklonio radikalnom desnom krilu, želeći zapravo skulpirati sebe i svoju nekadašnju poziciju prvog, ja bih rekao, detužmanizatora Hrvatske, time što je zapravo pokušavao biti prvi retužmanizator, što god tužmanizam značio, to je sve samo ne jednoznačna politička kategorija. Dakle, očigledno da u tome nije uspio i to je ga koštalo fijaska i njegovog vlastoga i vlasti koju nije uspio konstituirati. SDP nije talac Milanovića? Nije bio do nedavno. Uh-huh. Dakle, ako na taj način gledamo, mi možemo govoriti o Milanoviću kao nekome koji je s jedne strane možda koje njegova srčanost je bila simpatična do neke mjere. U trenutku kad ta srčanost prešla u nešto što graniči sa razinom pristojnog političkog ponašanja ili, ja bih rekao, političke nekulture, onda je zapravo SDP počeo biti u očima javnosti na neki način talac Milanovića. Osobito u jednoj visoko personaliziranoj kampanji, prošloj i ovoj sadašnjoj, gdje je Milanović de facto personificirao SDP. S druge strane, ono što je problem u SDP-u je problem da je jedna relativno pristojna razina unutar stranačke demokracije koju je ostavio Račan, zapravo deklinirala u razdoblju Milanovića, ne možda u prvom, ali u ovom drugom definitivno. Da je on oko sebe okupio ljude koji su njemu na neki način poslušni, a ne odmaknuo ljude koji nikako nisu bili neprijatelji, da pače neke od njih koji su bili korifeji SDP-a. Uh-huh. Dakle, u tom smislu, SDP trpi negativne posljedice, ja bih rekao, te jedne, pa možda preteška reč, ali uzurpacije, znači u predstavljanju SDP-a, gdje se samo Milanovićev glas čuo i nijedan drugi. Minimum političke odgovornosti nakon što se izgube dva izbora, znači u godini dana, je demisioniranje stranačkog čelnika. Da li će se to dogoditi u SDP-u? Ja vjerujem da hoće. Međutim, da sad je teško procjenjivati tko bi mogao biti Milanovićev nasljednik. Ostavimo vrlo skoro razvoju da vidimo, znači, upravo zbog njegove kadrovske politike i dominacije nad kadrovskom politikom u stranci, pitanje, dakle, jer se nije za sada izdiferencirao netko tko bi mogao biti toliko snažna osoba, znači da bi sam po sebi možda mogao biti ono što je, recimo, Plenković u datom trenutku kad je na Saboru bio jedini disonantni, makar to bilo podne 5, ali dovoljno jasno, jedini disonantni ton koji je ukazivao da može biti alternativa Karamarku. Vidjet ćemo. Recite mi, jako loša kadrovska politika SDP-a, odnosno Zorana Milanovića, događala se prema dubrovačkom SDP-u koji je zapravo gotovo nestao sa političke scene grada Dubrovnika. Ljevicu je preuzeo HNS. Evo, imamo i događa se i to da je Olga Murati, koja je zapravo pošla iz SDP-a na neki način zbog politike Zorana Milanovića, osvojila drugi najbolji rezultat iza Mate Frankovića u našemu gradu. Mislite li da je moguće zapravo da se SDP u Dubrovniku digne poput Feniksa iz tog pepela višegodišnjega? Pa, moram priznati da ne pratim toliko detaljno lokalnu situaciju, toliko više što je u nekoliko zadnjih godina nisam ni fizički, nego pola godine de facto u Dubrovniku, ali naravno to nije razlog. Ono što bi mogao reći vezano s dubrovački SDP da je on u jednom opadanju zadnjih 10 godina. Niz je problema koliko sam ja uspio tu vidjeti. Jednostavno nije se uspjelo niti formirati dovoljno snažno vodstvo, a niti je postojala, čini mi se, kohezija unutar stranačkog članstva ili barem onoga dijela koji je vodio ili predstavljao SDP u Dubrovniku. Dakle, niz je sad razloga zašto je to tako, ali sasvim sigurno da ne vjerujem da je to došlo iz Zagreba. Dakle, nije to došlo iz središnjice sa Iblerovog trga, nego je to došlo jer da je ovdje na lokalnoj razini SDP tijekom proteklih, ne znam, 5 ili 10 godina imao stanovite uspjehe, ne bi to promaklo, znači, središnjici. Jednako kao što nijedna stranka sebi ne može to dopustiti. Tako da ne vjerujem ni da su ove, rekao bih, vjerojatno su oni gore išli linijom manjeg otpora, kada su zapravo koalicijskom partneru, to je HNS-u, kojeg predstavlja u Dubrovniku Andro Vlahušić, moram tu reći da HNS također kao stranka
nije neko koji je prepoznat u Dubrovniku koliko je sam Vlahušić kao osoba, znači u gradu, u maloj sredini kao što Dubrovnik je, to je posebno potencirano. Dakle, u tom smislu to je bila jedna pragmatička, očigledno odluka i gdje je SDP vjerojatno računao daj što daš, pa u tom smislu bolje je i predstavnik koalicijskog partnera koji će nositi našu listu kad mi već nemamo naših ljudi. Dakle, to je pragmatičko, očigledno ponašanje, a razloge zašto je SDP u Dubrovniku već dugo potonuo, to treba tražiti u strukturi dubrovačkog SDP-a. Sinoć je bilo jako veselo, da ne rečemo euforično, u stožeru HDZ-a u Petilovrijencima. Nije li preuranjeno ipak ovaj uspjeh koji je sada ostvaren za ove parlamentarne izbore tek tako zapravo poistovjetiti sa pobjedom na sljedećim lokalnim izborima? Naime, u nekoliko će utjecati, koliko? To pitanje otvara niz stvari. Dakle, ako mogu krenuo bih, ajmo rađe sa nacionalne razine. Dakle, HDZ nema vremena veseliti se pobjedi. Naime, korak ih dijeli do Pirove pobjede. Naime, zašto? Zato što oni jesu relativni pobjednik i to sa znatnim brojem glasova koji ih objektivno im omogućuje koalicijski potencijal da stvore vlast koja bi bila ne samo većinska, nego možda čak i stabilna, što nije isto. Moram to ponoviti, to sam prije mjesec dana govorio. Dakle, jedno ima 76 mandata, jer bez, to je kondicija sine qua non da uopće predsjednica Republike može nekome dati mandat. Ali to je sve samo nedostatno da bi neko imao stabilnu vlast. Stabilna vlast, nestabilna vlast može biti sa 80 glasova ako je struktura koalicijskih partnera takva da su oni rogovi ureći. Dakle, u tom smislu HDZ, siguran sam, već i danas vrlo ozbiljno, a poglavito nakon krize koju je imao i fijaska vlasti sa tadašnjim koalicijskim partnerom Mostom, će ući danas u razgovore i pregovore sa, svakako sve će učiniti da se tako što ne dogodi. Dakle, u tom smislu nikakvom triumfalizmu nema mjesta. Iako HDZ može i mora biti zadovoljan svojim uspjehom koji ni oni sami očigledno nisu očekivali, koji je rezultat, dakle, ipak ove jedne promišljene kadrovske politike, prije svega novoga pragmatičke odluke o dijametralno suprotnom kandidatu, znači kao što je bio Plenković. I načina kampanje koje je on proveo i ljudi kojima se okružuje, pa i lista, dakako, koje su prepoznate na lokalnoj razini. E sad, što se tiče ovih pregovori, dakle, tek počinju i nije izvjesno da li će završiti, osobito ne da li će završiti uspješno. Što se tiče vjerojatno veselja koje su podijelili naši dubrovački HDZ-ovci, razumljivo je da su se proveselili, međutim, sasvim sigurno da se uspjeh HDZ-a, neovisno da li će oni sad uspjeti ili ne uspjeti konstituirati stabilnu vlast, da se na sljedećim lokalnim izborima koji su u svibnju mjesecu ni na kakav način ne može pretočiti u smislu da bi on mogao biti vjetar u leđa HDZ-u na lokalnoj razini. Ne samo u Dubrovniku, nego bilo gdje drugdje. Logika lokalnih izbora je ipak ponešto drukčija nego što je ona nacionalni. Dakle, poglavito u malim sredinama kao što je Dubrovnik, kriteriji su, nisu samo ideološki, nego su kriteriji gdje se ljudi jako dobro poznaju i neki drugi. Znači, koliko je otprilike netko od kandidata koji će biti na listi će zaslužio i koliko je ima, kakav mu je integritet, dakle, kakav su mu kapacitet, to je ono što će sasvim sigurno pretezati pri odabiru znači lista puno više nego što će to značiti možda vjerojatna pozicija HDZ-a kao glavnog partnera u vlasti koja će, ako se dogodi, sad tada biti. Prema tome, te razine ne treba miješati, a ponavljam, dakle, sasvim je ljudski i normalno da su se proveselili ovome izboru, ali mislim da je pred njima, ja ne bih rekao više pet do podne, nego podne i pet, kao i pred svima drugima na lokalnoj razini, da ozbiljno počnu razmišljati kako i tko, s kim će ići u izbore na lokalnoj razini. Most i HDZ, mislite da će uspjeti sklopiti jednu stabilnu koaliciju i ne pretjeruje li Most ipak sa tim uvjetima? Nisam siguran hoće li uspjeti. Naime, sinoćnje finalno obraćanje njihovog čelnika Petrova daje naslutiti, ako je to, je li, definitivan stav, mislim da
njihovo dosta bi moglo biti se imati razumijevanja prema njihovom političkom neiskustvu. Međutim, nakon ipak godine dana gdje su itekako odgovorni za ukupnu situaciju i krizu vlasti kojom su doprinijeli svakako, nije moguće se postavljati samo prozvano u poziciju arbitera maksimusa, gdje oni sebi pripisuju da oni jedini znaju što je dobro za Hrvatsku, a pritom zapravo ucjenjuju dva, kogod bio, očigledno da li to HDZ ili Narodna koalicija, tko god, dakle većinska partnera koja imaju neusporedivo veći legitimitet s obzirom na broj glasova, dakle podršku građana. Dakle, ta jedna, možda bih parafrazirao Kunderu, nepodnošljiva lakoća s kojom ucjenjivanja, s kojom oni rade, govori o jednom neodgovornosti političkoj, jer naime, uvijek je politika jest na neki način bitka za opće dobro, zapravo jedno djelovanje za opće dobro zajednice, ali isto tako politika je umijeće mogućega. Ovo drugo pak pretpostavlja nekakav kompromis da bi se postojao konsenzus. Ako nema konsenzusa, i za ljubav je potrebno uvijek dvoje, onda zapravo nema ničega. Znači, ultimativan stav i ulazak u politiku ili ovako ili nikako, jednostavno je nešto što ih može diskvalificirati, pa čak hipotetski, ali ne sasvim hipotetski, može nas dovesti i do trećih izbora, odnosno do velike koalicije, kada će, opet kažem hipotetski, bi u tom slučaju oni koji bi bili vinovnici tih trećih izbora bili zapravo kažnjeni. Ako bi to bio MOST zbog ovakvog ultimativnog ponašanja, onda zasigurno bi to bio konačni pokazatelj, dakle, da ni oni kao četvrti ili peta inkarnacija te treće opcije nisu uspjeli jasno artikulirati političke stavove, niti da su se uspjeli, pokazali bi zapravo njihovu nespremnost, njihovu nesposobnost uopće političkog djelovanja. Dakle, to je sve još otvoreno, ostaje za vidjeti u sljedećim danima i tjednima. Kako će se to odvijati? Dobro, i samo još za kraj mi recite, ali mislite li da bi nova garnitura vlasti trebala zapravo pozitivno odgovoriti na inicijativu MOST-a, a to je da se zapravo donese uredba, zakon kojim bi pravomoćno osuđene osobe u Republici Hrvatskoj zapravo ne bi se smjele kandidirati niti na jednim izborima, i bili to ipak bio jedan put za pročišćavanje te hrvatske političke Absolutno. Scene? To je nešto što je, ja bih rekao, moralni imperativ, i teško je razumjeti one kandidate koji imaju takvu hipoteku, a koje se uopće kandidiraju za javne funkcije. Međutim, mi živimo u jednoj Danskoj, jednoj Švedskoj, bi to bilo apsolutno nezamislivo. Zašto? Zato što kod njih razina političke kulture i građanske participacije je takva da bi takav momentalno bio diskvalificiran kao kandidat za bilo kakvu javnu funkciju. Čak i puno manji nekakvi prijestup ili propusti nego što su pravomoćne sudske presude. Međutim, ako se kod nas događa da usprkos tome se takvi kandidiraju i što više da takvi dobivaju političku podršku, onda to govori da očigledno oni koji su suparnici nisu se dovoljno potrudili da na liste stave kvalitetne ljude, pa su takvi kao manje zlo možda prošli, ili u krajnjoj liniji da jednostavno naša politička kultura je takva da tako što ne držimo bitnim razlogom da neko obnaša javnu funkciju. S druge strane, to je jedan apsurd, jer vrlo smo skloni, kao nacija smo skloni uvijek se žaliti, uvijek je neko drugi kriv, da kako da političari nose bitan dio krivice ili zasluge ako je nešto dobro ili ako je nešto loše. Međutim, ne možemo očekivati da nam politika sve riješi, niti netko drugi, ako se sami pritom ne angažiramo. Ja uvijek volim reći, pa i često svojim studentima, da narod ima vlast kako zaslužuje. Prema tome, ako nam takvi ljudi ipak dolaze, a imamo demokraciju, dakle izbore prije svega, da ih sankcioniramo kroz izbore ili da ih ne sankcioniramo, pa ako to propustimo napraviti, onda imamo vlast kako zaslužujemo. Puno hvala na ovom razgovoru. Molim. Poštovani gledatelji, hvala što ste bili s nama. Prokomentirali smo rezultate parlamentarnih izbora sa doktorom Perom Maldinijem, politologom sa Dubrovačkog sveučilišta. Ostanite s nama. U petak smo bili u Kinu Sloboda na filmskoj projekciji dokumentarca Laž ili zatvor. Film je to o gospodinu Veseljku Kralju koji je spletom nesretnih okolnosti izazvao prometnu nesreću u kojoj je smrtno stradalo dvoje ljudi. Zbog straha od zatvora, od prvog iskaza policiji, lagao je o razvoju situacije.
lagao je prije svega sam sebe, a onda i svoju obitelj, prijatelje i odvjetnika. No psihičke posljedice nesreće nisu mu dale mira. Nije mogao spavati, bio je depresivan, u konstantnoj tjeskobi i nemiru. Na kraju se slomio i sve priznao. Iako su ga svi molili da ne prizna svoju grešku, on je to ipak napravio. Osuđen je na ubojstvo iz nehaja i dobio zatvorsku kaznu. Zbog iskrenog kajanja, zbog počinjenog, kazna mu je umanjena. Film je to situaciji koja se može dogoditi bilo kome i s kojom se teško nositi. U svakom slučaju odluka gospodina Veseljka ispala je ispravna. I danas, nakon svega, možemo reći na neki način da ima sretan kraj. Film je u kinu Slobodu doveo Denis Pavela, koji aktivno radi na razvoju prometne kulture među mladima, do kojih je organizirao projekciju. Njegove dojmove o filmu, ali i o Facebook grupi Radarska kontrola, poslušajte u nastavku. Znači, glavni lik je gospodin Veseljko Kralj, koji je prouzročio prometnu nesreću u kojoj su dvije osobe smrtno stradale. Nažalost, išao je lagati da se izvuče od zatvorske kazne. Nažalost, ili na sreću, u tome nije ustrajao, nego je presudilo nešto drugo u njemu savjest. Progovorio je istinu i na kraju je dobio zatvorsku kaznu koja je na kraju sa godine i 6 mjeseci došla na 10 mjeseci i vidjeli smo danas on ima jednu obitelj, 6 djece, on i supruga i podijelio je s nama tu njegovu jednu životnu kalvariju. Zašto? Zato da se priča o tome. Znači, dosta je kampanjskog djelovanja. Znači, htio je da se govori, da se radi prevencija, da se poduzimaju razne aktivnosti, pa između ostaloga i njegova jedna priča da se prepričava, tako da bi bilo manje tragedije na našim cestama, a da se prestane djelovati kampanjski kad se dogodi, jer znamo što je onda to kad se dogodi, treba raditi da se spriječi. Kino je bilo puno srednjoškolaca, zašto vam je bilo važno da mladi ljudi baš vide film? Pa bilo je, nažalost, bilo je ljudi koji su morali ostati van zato što nisu mogli, jer kino, nažalost, prima toliko malo mjesta. Zašto mi je bilo važno? Zato što smatram da prvenstveno da mladi vozači ili oni budući, to su vjerojatno budući vozači, shvate što znači biti odgovoran u prometu, a prvenstveno svaki od njega ja ga gledam kao pojedinca, zato što ako pojedinac je odgovoran prema samome sebi, bit će odgovoran i prema društvu. Oni su mladi, upijaju i bitno je da vide da se o tome priča što znači neodgovorno ponašanje u prometu i ja vjerujem da će oni sljedećih, možda ne znam koliko, ne mjesec ni godinu, ali će sljedeći par dana sigurno prepričavati to svojim srednjoškolcima, a ja se nadam da ćemo mi ovaj film od Hrvatske radio televizije dobiti da možemo i na našim lokalnim televizijama to prikazati. Film se zove Laž ili zatvor. Koliko ste vi kao policajac, profesionalac, sposobni prepoznat kad vam ljudi lažu? Pa slušajte, imate neke simptome na ljudima na kojima možete. Znači pokreti rukama, pogled očiju, izbjegavanje kontakta očima i tako dalje. Ali ono što me fascinira da u svemu ovu, u cijeloj ovoj laži koju je imao ovaj gospodin Veseljko Kralj se ipak pretvorilo nešto pozitivno. Na njegovu nesreću dobio je zatvorsku kaznu, ali proradila je savjest, čovjek je priznao i na kraju uz sve to podijelio tu priču sa svima nama koji želimo raditi po prevenciji, koji želimo to pričati dalje, samo kako bi imali što manje smrtno stradalih mladih generacija na našim cestama, a samim time i poboljšanje sigurnosti cestovnog prometa. I na kraju kad ste se obraćali gledateljima, spomenuli ste Radarsku kontrolu, Dubrovnik i okolice i sami ste vrlo aktivan član te grupe. Možete nam malo to prokomentirati, koliko je ta jedna grupa, možda i vama olakšava posao? Pa ja kao voditelj udruge mogu reći da sam jako, drago mi da sam član te Radarske kontrole na Facebooku i od početka i prije nego što sam i ne bio član i prije nego što me nisu htjeli ni primiti, jel, znate da oni ne primaju policijske službenike, meni je to jako drago. Ja sam uvijek podržavao njihov rad, to je nešto pohvalno, to je jedan preventivni način rada. I ljudi dosta ih prati, vidjeli ste, oni imaju preko 8000 članova, da ih sad previše ne reklamiramo, ali to je jedna zahvalna grupa, umjerena, jako su pristojni, u svakom poslu imate par ljudi, od njih 8000 mora uvijek biti, koji to iskoriste da malo kritiziraju, možda malo previše, ja ne kažem. Ja isto prihvaćam kritike i mislim da trebamo prihvaćati, svi smo ljudi sa manama, ali prvenstveno svaka čast rade jedan pozitivan posao i ja sam na njihovoj strani. Samo za kraj, hoće li se film još prikazivati u kinu ili ovo bilo sve? Dobili smo ga za kino, evo ja se baš nadam za one ljude koji nisu vidjeli, nadam se da će taj film ustupiti se, da možemo ga prikazati na našoj lokalnoj televiziji, Dubrovačkoj televiziji. Hvala vam puno. Hvala vam. Nakon projekcije filma organiziran je domjenak na kojemu se razgovaralo o viđenom. Za komentar smo tražili ravnatelja Dubrovačke bolnice i srednjoškolce. Njihove komentare poslušajte u nastavku.
Film je izvanredan jer je iskren, dokumentarni iskren i duboko dira zaista dušu svakog gledatelja. Iskrenost glavnog aktera koji je izazvao prometnu nesreću sa posljedicom gdje dvije osobe izgubile život, a time na neki način i njemu uništile život u jednom momentu. Film je jako važan, evo ja sam i moju kćer poveo sa sobom iz razloga što obraća se mlađoj skupini dobnoj i ovdje je lijepo da je večeras bilo što više mladih ljudi, kako bi se na jedan šokantan način postiglo jedna primarna prevencija, odnosno prometni odgoj, odgoj ponašanja u prometu, da se ovakve situacije ne bi događale. Pa mislimo da je stvarno jedna velika pouka na život i da nas svih može naučiti nečemu. Film je dobar, a poučan je film i ono, uglavnom savjest te muči uvijek na život i najbolje priznat. Znači, bolje istina nego laž. Pa bolje. Se slažeš li? Slažem se, jas. Posjetili smo doktora Sinišu Cara u Babinom Polju na Mljetu. Vidjevši nas kako ga čekamo na Zvizdanu, doktor u Starkama ponudio nas je pivo, čime nam je odmah postalo jasno zašto je nakon tako kratkog vremena postao omiljen na otoku. Opušten i pristupačan kakav je, dočekao je i druge goste povodom primopredaje ultrazvučnog kardiološko-abdominalnog uređaja, prvog takve vrste u primarnoj medicini. Mlječani su se neko vrijeme bojali hoće li uopće imati ikakvog doktora, a dobili su društveno angažiranog kardiologa koji je pokrenuo otok. Ugostio nas je u svom renoviranom stanu iznad ambulante u kojoj radi. S uređenjem stana su mu pomogli općina i županija, a biblioteka koju je uspio prenijeti iz Varaždina sasvim sigurno će biti na raspolaganju svim zainteresiranima. Mnogi su se čudili što je doktor Car napustio posao kardiologa u Varaždinu i došao na Mljet. Zašto je tako odlučio i kakve je sve inicijative poduzeo da bi otok malo živnuo, saznajte iz našeg razgovora. Pa poticaj nije ovako altruističan kako ste ga vi opisali, ja sam ipak se htio izvući iz ovoga, iz one zapravo skoro pa neizdržljivih uvjeta u kojima rade liječnici u bolnici. Ja im svima čestitam što uspijevaju izdržati neke situacije koje su se dešavale. Ja sam pobjegao zapravo, a pobjegao sam na taj način da se otvorio, upravo ovako otvorio sam internet i našao sam taj oglas za rad na otoku i onda mi se sve složilo, pa da je to zapravo ono što želim u životu. Želim otići u nekakvu malu zajednicu, želim tamo probati živjeti. Probao sam se malo povući, ali evo, desila se nekakva prilično velika medijska priča oko svega toga, upoznali su me mještani, saznali su za nekakve moje aktivnosti, tako se sad desila ta jedna socijalna integracija koja je fantastična. Ti ljudi meni jako puno pomažu, evo, s tima im se zahvaljujem da ja sam rastem na neki način, da sam učim neke stvari u životu koje sam zaboravio živeći recimo tako u nekakvom urbanim načinom života. A istovremeno ja imam neke stvari koje mogu ponuditi upravo zbog toga jer sam neke stvari pohvatio putem, naučio sam neke aktivnosti koje mogu podijeliti sa tim ljudima. Bavite se sportom, pjevate u Klapi i svi smo vidjeli vaš poziv kulturnjacima i umjetnicima koji ste pozvali da dođu na Mljet da malo ožive mjesto, da djeci pruže neke kulturne sadržaje. Je li se tu počelo nešto konkretno događati? To je preraslo je moje kapacitete, moram priznati, javilo se puno ljudi, neko 50-ero ljudi iz cijele regije, evo stvarno od svih profila, ljudi koji pitaju kako bi se moglo doći živjeti, koji bi se bavili sa ekološkom poljoprivrednom, glazbenika, slikara, umjetnika, nevjerojatan odaziv, što je fantastično. Ja pokušavam svima njima odgovoriti. Ono što sad najvažnije je da pokušamo artikulirati u kojem smjeru će ići cijela situacija. Tu jako treba pomoć evo, i županije i lokalne zajednice. Volio bi kritičarima svojima da objasnim da ovo nije nikakav poziv, da ja mislim da je ovo ne kultura, Bože sačuvaj zajednice, ili da tu zapravo nešto nedostaje, ali ja mislim da bi jako plamenilo otok i naučilo tu djecu, evo koja postoji, zaista talentirana djeca imam u zboru,
koja bi dobila jako puno sa tim da nekog profesionalac radi. Znači, to malo prelazi moje mogućnosti. Ja mogu pomoći, ali ne mogu kao što bi napravio jedan profesionalac koji bi naučio tu djecu ili glazbi, koji bi slušao tu djecu, djeca bi slušala te izvedbe i na taj način učila jako puno životu. Na presici ste malo prije rekli da na ovom otoku ne fali ništa osim ljudi. Tako je, na ovom otoku ono što fali to su ljudi. Ljudi koji bi zapravo nastanili te kuće koje nažalost propadaju. Meni se srce stvarno steže svaki put kad uđem u jedne Marinovići kad shvatim da tamo živi obitelji na prste dvije ruke bi ih mogao izbrojati, a to su divne kuće koje bi danas sutra mogle biti stvarno mjesto života nekim ljudima koji bi donijeli dobre stvari ovom otoku. Ja stvarno mislim da ljudi nose sve. Bez ljudi ne može ovoga, niti otok, možemo mi tu imati ne znam kakvu infrastrukturu, ne znam kakve sadržaje, ako ne postoji ljudi koji su stalno nastanjeni na otoku, taj otok zapravo propada. Bila je jučer u jednom razgovoru jedna interesantna teza da bi se možda, kad bi se napravila svakodnevna veza koja bi funkcionirala, odnosno omogućiti ljudima da žive na Mljetu, a da rade u Dubrovniku, da bi to bilo zapravo ideal nekakvog integracije otoka i Dubrovnika. Evo, dobili ste ultrazvučni aparat koji će vam uvelike pomoći. Jedini aparat koji takvog profila u primarnoj praksi iz razumljivih razloga, zato što u primarnoj praksi ipak je nema profila poput mojega. Evo, ja sam stvarno na neki način ekstrem u tom smislu. To je aparat koji će jako puno pomoći u dijagnostici, hitnoj nekakvoj dijagnostici, a i šire ljudima ja stvarno nema problema ako se zaguši nekakva dijagnostika u Dubrovniku, uvijek mogu doći na Mljet, možemo napraviti tu dijagnostiku kod nas. Inače ste kardiolog, sad ste tu kao liječnik opće prakse, ali vam fali taj adrenalin koji ste kao kardiolog doživljavali? Sad su mi spomenuli nekakve transplantirane bolesnike, pa mi se učinilo u sekundi da me hvate nekakva nostalgija, ali svaka sredina ima svoje prednosti i nedostatke, tako da mislim da je ovo sasvim, u ovom sad segmentu zadovoljava moje potrebe. Bilo bi idealno kad bi se moglo spojiti ta dva svemira, ali to je nemoguće zapravo. Tako da je ovo u ovom sad momentu u mom životu stvarno ispunjenje. I u ovo kratko vrijeme koliko ste tu na Mljetu, jeste li zadovoljni, u kojem smjeru ide sve što se događa oko vas? Ovo što se dešava, to je nevjerojatno kako se sve, ono bi se reklo, pokrenulo. Zahvaljujući vama i medijima koji ste afirmativni, moram se zahvaliti. Znači, to su uglavnom pozitivne stvari koje se dešavaju i mislim da samo dobro može svega toga izaći. Osim zadovoljnih pacijenata i sestara koje rade sa doktorom Carom, zbog njegovog dolaska na Mljet najsretnija je zasigurno doktorica Magdalena Nardeli-Kovačić, koja je prije njega obavljala posao liječnice na otoku. Pa ja sam se ono u najljepšim snovima nadala da će doći tako neko i zaista bi mi bilo žao da je došao neko koga nije briga za sve nastaviti ono što sam radila 3-6 godina i sve te bitke koje sam krenula i drago mi je da je Siniša takav borac i da nastavlja već tim stazama i za dobrobit Mljeta i svih otočana i nas, zdravstvenih radnika prvenstveno. A koliko je otočanima drago što je dr. Car njihov novi liječnik, poslušajte u nastavku. Pošto dolazi iz veće sredine, ja sam mislio da će on malo stagnirati ovdje, međutim on se postavio stvarno u pravom smislu riječi. Doktor i dobar čovjek za ova domaćinstva ovdje. Angažirao se na svim poljima koliko njemu dozvoljava slobodno radno vrijeme, odnosno slobodno vrijeme, jel? Jeste li zadovoljni time što je želi pokrenuti malo i kulturu i sve druge stvari koje je pokrenuo? Ovdje je malo isto bilo zamrlo, posebno zimi tu zamre. Sad ako nema neko ko će dati inicijativu, onda stagnira sve. Pa na njega ljudi reagiraju najbolje, najbolje i za doktorice Magde, mislim ništa bolje nismo mogli dobiti. Pa evo, za riječ pravo nismo očekivali da će takav doktor doći. On je izuzetno, znači, skroz zamijenio našu bivšu doktoricu Magdalenu Nardeli-Kovačić. Stvarno i što se reče, nije se lako bilo ni uklopiti u domaće stanovništvo, jer doktor nam car dolazi, znači, iz Varaždina gore, ali potpuno se uklopio, znači, u naš ambijent i ono što se reče, isto je ko naš domaći čovjek. Pa svakako velika stvar, zahvalio bi se doktoru Caru što je odazvao se pozivu za rad na otoku, jer rad na otoku uvijek je kompliciran, teži, doktor na otoku kao i sva druga zanimaju, nemaju radno vrijeme, to je angažman 24 sata na dan,
Zaista dobili smo ne samo liječnika primarne zdravstvene zaštite, dobili smo specijalistu, gdje to i zato i dom zdravlja mogu investirati u ultrazvučni aparat, tako da će se danas ovdje moći raditi dijagnostika koja se inače u primarnoj zdravstvenoj zaštiti nigdje ne radi. Na taj način smo korak ispred drugih, ali želio bih napomenuti da otok Mljet to i zaslužuje, da je otok Mljet najveća otočna općina u Hrvatskoj, da je otok Mljet osim 1100 stalnih stanovnika, zaista otok koji ima potrebu za korak više imati u odnosu na druge otoke, zbog toga što ovdje gravitira i nekoliko tisuća nautičara, tu je 3-4 tisuće ljudi u stambenim jedinicama tokom turističke sezone, tako da smo po svemu jako veliki otok, veliku potrebu, a udaljeni smo od kopna, tako da ovaj naš novi doktor zaista je došao kao, što bi se rekli, šlag na kraju. I kažem vam, doktor car je zaista car. A za kraj mi se samo možemo složiti s načelnikom Živom Marketom.